nakon prosvjeda protiv Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun, održanog protekle subote na Pulskoj Portarati, na kojem su izrečene prijetnje djeci političara koje organizatori ovog skupa smatraju odgovornima za situaciju na Kaštijunu, uzburkale su se kako političke strasti, tako i cjelokupna javnost. Od spomenutih prijetnji dio političara koji su prisustvovali prosvjedu se ogradio, dok se dio o ovoj temi nije decidirano izjasnio. Na cjelokupnu situaciju danas je reagirao IDS priopćenjem koje prenosimo u cijelosti. Javni diskurs u Istri nasilnim istupima simpatizera liste Filipa Zoričića i vijećnika SDP-a sveden je na sramotnu razinu. Tražimo od čelništva SDP-a da se ogradi od takvog ponašanja. Zaprepašteni smo razinom na koju je svedena javna rasprava u Istri, koja je inače primjer tolerancije, pristojnosti i međusobnog uvažavanja. Izravne prijetnje i korištenje djece kao sredstva političkih napada, čemu nažalost svjedočimo ovih dana, zaslužuju samo žestoku osudu i prijezir. Izražavamo posebnu zabrinutost jer se takvom huliganskom ponašanju priključio i županijski vijećnik SDP-a Daniel Ferić, koji je uspio razinu političke komunikacije srozati do samog dna. Govor nasilja, podjela i mržnje kojeg promovira Ferić nikad ranije nije viđen u Istri. IDS najoštrije osuđuje takav huliganski pristup politici, a posebno smo zgroženi lakoćom kojom se poseže za neutemeljenim klevetama i izravnim prijetnjama. Istra ne pamti takve vulgarne i nasilne istupe i drago nam je da ima onih koji su se imali potrebu ograditi od govora mržnje. Apeliramo na čelništvo SDP-a da se ogradi od verbalnog nasilja svog vijećnika i da osudi govor mržnje upućen ne samo istarskim političarima, nego i njihovoj djeci.